Dobar vam dan, gledate vijesti Osječke televizije. U olimpijskom bazenu najpopularnijeg i najposjećenijeg osječkog kupališta Copacabana u nedjelju se utopio 46-godišnjak iz osječkog prigradskog naselja Višnjevac. Ovo je drugi smrtni slučaj u ljetnoj sezoni u Osijeku. Ovakve nesreće se nažalost događaju u ljetnim danima. Visoke dnevne temperature i razlika u celzijevim stupnjevima rashlađenih bazena ili rijeke Drave ponekad predstavljaju preveliki šok za ljudsko srce. Liječnici savjetuju oprez. Obavezno je prilagoditi tjelesnu temperaturu prije skakanja u vodu postupnim rashlađivanjem, a kroničnim bolesnicima savjetuje se poseban režim i veći oprez. U srijedu obilježavamo Dan pobjede i domovinske zahvalnosti te Dan hrvatskih branitelja. Tim povodom Udruga hrvatskih dragovoljaca Domovinskog rata organizira sportsko druženje na osječkoj streljani Pampas. Cilj im je, kažu, obilježiti 14. godišnicu vojno-redarstvene akcije Oluja simboličnim obiteljskim druženjem. Najavljuju održavanje turnira u šahu, pikadu, belotu i stolnom tenisu. Također bit će organizirano i rekreativno pucanje iz zračnog oružja pod nadzorom iskusnih sportskih djelatnika, kao i natjecanje u streljaštvu oružjem velikog kalibra. Pozivaju sve Osječane da im se pridruže u obilježavanju tog, kako ističu, najznačajnijeg datuma u novijoj hrvatskoj povijesti, kada je oslobođeno nešto više od 11.000 četvornih kilometara hrvatskog teritorija. Nakon što je zbog povećanja PDV-a s 22 na 23% jedina u subotu povećala cijene, INA je poskupljenje i povukla. Sva goriva tako su ponovno jeftinija za do 7 lipa po litri. Kako su izvijestili iz INA-e, situacija na svjetskom tržištu i jaki tečaj kune dopušta im da vrate stare cijene. Unatoč šturom priopćenju, ipak je očito da je INA popustila nakon pritisaka vlade i javnosti. Pa iako je za sada povukla poskupljenje od do 7 lipa po litri, moguće je da će građane već sutra dočekati nova vijest o višim cijenama. INA naime svaki drugi utorak redovito korigira cijene ovisno o cijeni barela nafte na mediteranskom tržištu. Oko 100 vozila natjecalo se na jednom od najvećih street rejsova u Hrvatskoj, koji je i publika posjetila u velikom broju. Vozilo se uistinu brzo jer se staza od 402 metra prelazila blizu rekordnih 10 sekundi. Vozači iz Hrvatske i inozemstva utrkivali su se čovjek na čovjeka, a organizator, Autoklub Slavonija, tvrdi kako je jedna od ideja organizacija ovakve priredbe popularizacija ovog sporta u našim krajevima, ali i micanje brze vožnje s ceste u sigurne uvjete zrakoplovne piste. Za sutra nam prognostičari najavljuju promjenjivo, nestabilno i osjetno svježije vrijeme nego danas. Mjestimice će biti kiše, pljuskova i grmljavine, a u Slavoniji je moguće i jače grmljavinsko nevrijeme. Puhaće slab do umjeren jugozapadni i zapadni vjetar u okretanju na sjeverozapadni i sjeverni. Temperatura zraka kretaće se od jutarnjih 22 do najviših dnevnih 28 celzijevih stupnjeva.